Emina je sjedila na tavanu, obasjana mekim svjetlom koje se probijalo kroz prašnjavi prozor. Nježno je prelazila prstima preko stranice stare knjige. Tajna prvog proljetnog cvijeta, prošaptala je, osjećajući kako joj srce brže kuca. Potrčala je niz stepenice, vičući, bako, bako. Baka Mara je došla iz kuhinje, brišući ruke o pregaču. Šta je, zlato moje? Emina je veselo pokazala knjigu. Ovdje piše o čarobnom cvijetu koji prvi procvjeta u proljeće. Kaže da tko ga nađe, imat će sreću cijele godine. Bakine oči zasjaje. Ah, ta priča, sjećam se kako mi ju je moja baka pričala. Je li istinita? Upita Emina uzbuđeno. Baka se nježno nasmije. Istina je ono u šta vjerujemo. Dušo, hajde da sutra zajedno potražimo taj cvijet. Sljedećeg jutra, Emina i baka, Mara, su krenule u šetnju. Rosa je blistala na travi, a zrak je mirisao na svježinu. Bako, kako ćemo znati koji je to cvijet? Pitala je Emina. Slušaj svoje srce, dijete, ono će znati, odgovorila je baka mudro. Hodale su polako, pažljivo gledajući oko sebe. Odjednom, Emina je zastala. Tamo, pored starog panđa, probijao se mali, bijeli cvijet. Bako, pogledaj, uzviknula je Emina. Zajedno su kleknule pored cvijeta. Bio je tako nježan, tako hrabar u svojoj usamljenosti. Je li ovo taj cvijet, bako? Baka Mara je nježno pogladila Eminu po kosi. Šta misliš ti, dušo? Emina je osjetila kako joj toplina ispunjava srce. Da, to je on. Osjećam to. Onda je tako, nasmiješila se baka. Ali zapamti, Emina, prava sreća nije u cvijetu. Ona je u ljubavi koju dijelimo, u radosti otkrivanja, u ljepoti jutra poput ovog.